sećam u Salašu što su spremili za kornere. Lepa. Lijep centar šut, lijep centar šut. Loptu ima Mandalinić u kojoj ispucava, dobro dolazi do Peroše. Peroša za Kaližana, lijepo stavlja za Križmanića, odlična lopta, bravo Križmanić. Bravo Ibrahimović. Lijepa lopta Križmanića, bravo. Što radite, ima loptu. Bravo. Ipak uzima igrač sa brojem 4, Ibe Šagić. Jedan prekršaj za Opu, lijepo se otvara, ulazi u sredinu, lijepo prebrojavanje s lijeva, Ibrahimović, udarac i utrčavaju 1-0, Kaližan je sve pratio, Medulin daje na bok prema Mardešiću, on to prima i prolazi Šepića na desnoj strani. Centar šut je i to Fakin lovi, igrači Medlina su tu skočili, ali ne, ovo se je moralo bolje, ovo se je moglo bolje. I dalje je tu Šepić, koji je pokušava proći, ali ne. Valenta u skoku, to je već znano da je to siguran skok i Fakin posjed. Pa smio bi sigurno reći 65, ako ne 70%, što ste radite, lijepa ova jedna sa 25 metara udarac, ali Radošević je isto tu, koji je ovih 37 minuta. Još jednom, Ađić je tu kod Križmanića, kao i tu za Stojanovića. I baš trojac kojega sam sazvao. Radili jedne velike, velike i jako dobre pripreme. Znaju što će napraviti za drugo poluvrijeme. Kaližan lijepo prolazi po desnoj strani. Jo, jere, nije, ne, to je penal, nije penal, to će biti van. Ili će se ići na centar šut. Skače Križmanić, lijepo, Ibrahimović diže na drugu dijelu i tako, akcija, nisam smio prije ništa naglasiti, Valenta. Taj duel i lijepo odnio loptu, pokušava to igrači Buja iznijeti brzo. Jedna duga lopta, lijepa, Ibrahimovića za Šoškića, Šoškić iz prve, ali nestalo je koncentracije Šoškića, Elvedina. I ta prilika Lenta do Mandalenića. Vadnov tu se malo poigrao, ali lijepo iznosi pored dva igrača loptu Peroša. Do Mandalenića. Da li je trebalo ovakvo poigravanje u 46. minuti? Siguran sam da će to, ne mogu sam o sebi nešto loše i reći što se tiče prenosa. Napadaju u Šustrajter i Miličević, ali su ispali. Jedna lijepa druga lopta, ali Mandalenić uspjeva do nje, a Đanić dobiva prvu, samo Križmanić i Stojanović. I Križmanić se miče s lopte, znači bit će to izravni udarac Stojanovića. Preko, dobro je, bilo je to preko zida, ali ne toliko opasno. Za Mandalenić. Lijepo skače, osvaja taj skok, izlazi još prema lopti. Ibrahimović je tu koji daje lijepo za Kaližana, okreće se Kaližan sam u golu, ulazi u blok. I dolazi do Ibrahimovića koji prebacuje i žicu. Ibrahimović sa boka ulazi u sredinu. Miličević prima loptu, vrti to na Perošu. Peroša do Križmanića i Stojanović radi jedan start na stajnu nogu Križmanića. Svakako ćemo vas obavijestiti koji je to igrač ušao. To je Brizić Matija. Jedna kratka kombinacija, lijepo su to odradili.
igrači Buja, Ibrahimović, Kaležan i Kris Drakusa će Kaležan primiti. I on će dugom loptom probati pronaći Krizmanića koji je tu sa Krizmanićem i odlično izlazi. Ja, štete, Krizmanić. Ulazi u 16 Buja. Lijepa centaršu, tu je Adjić, ali i Peroša to lijepo odnosi. Krizmanić je tu bio, ali ko će to oduzeti? Jedna kratka lopta Krizmanića, ali to će biti gol out. Tempa ne, to je ono što je dobro. Šepić ima loptu, daje za Šoškića, Šoškić ulazi u 16, ne može. Šoškić u 16, daje povratno na Šepića. Šepić je, centaršu to diže, joj. Miličević skače, ali preko gola. No, definitivno je jedan od igrača koji ruku danas buje. Odlično Šusterajter propušta za Šoškića. Šoškić i brani. Brani to Radošević. Lijepa parada, moramo... Pušta Pekunović prednost, tu je na Šusterajteru lopta. Kaližan i 3-0. Kaližan, pravo golgeterski, killerski. Tako je, koji je, sjećam se, isto ima nekih pogodaka, slobodnih udaraca. Ko će to pucati? Šoškić najavio sam da je imao neke već golove i slobodnih udaraca. Špeh ima loptu, Kaližan je tu. Koji daje na bok prema Miličeviću, Šoškić lijepo utrčava. Miličević na Krizmanića koji igra danas izvrsnu utakmicu. Krizmanić, udarac, Krizmanić! To je bilo dobro još. Volio bi da Krizmanić danas nagradi zato što igra stvarno dobru utakmicu, odgovornu.